가세요. Vidjeli smo Benjaka dati znak, sad kreće veživanje. Znači, Kajići doli do plaže, Gajete u sredini i Leuti gori do kuća na livu stranu gledajući odve. Startali smo odlično, stali smo mora treći brod na Vitar doli, niz Vitar smo cijelo vrijeme vodili prvo mjesto i iznad otočića Masnjaka smo pali na drugu poziciju, ekipa nas je pretekla i poslije u Orcu, poslije otočića Bisak smo malo bolje ništa, tamo smo zadržali cijelo vrijeme prvo mjesto, jedino tu je malo bilo gusto, malo je Vitar promijenija i ekipa je bolji kut imala, kasnije su se okričali i prošlo je sve u redu i nema šta, prvi smo završili i to je to. Bro se zove Baba Ivanica. Armali smo ga jutros u 7 uri, ja i gazda Ivica. Kasnili smo jedno 4-5 dana zato što smo u velikom poslu, ali ljubav prema jedrenju i prema ovom doživljaju ovdje. Prema ovom doživljaju nikako nas nije moga odstraniti od toga. I tako smo se žrtvovali da to napravimo i da nas sudjelujemo u ovom. On događa, jel? Švidu moje, zdravi bili, veseli, evo nas u jezerima, bilo nam je na regati super, bilo je vitra, taman, koliko smo mislili da neće biti, ali bilo je ka Bog. Uglavnom, samo da najavim, iduću nedjelju, 31.7. idemo u Zlarin, tamo je regata, latinski hidro na Kurea,
Volili bi da dođete u velikom broju i veselimo se druženju. Eto, hvala lipa.